Za funkcioniranje bolničkih sustava u prvom redu nesmetani tijek operacijskih zahvata od vitalne su važnosti dostatne rezerve krvnih pripravaka. I u redovnim uvjetima prikupljene se zalihe svakodnevno troše, pa praktički ne bi smjelo biti dana, a da nisu nove prikupljene. No takvih dana tijekom ljeta ima. Budući da tijekom ljetnih mjeseci većina ljudi odlazi na godišnje odmore, rijeđe se odazivaju na akcije dobrovoljnog darivanja krvi. S druge strane imamo priljev turista, veća je fluktuacija ljudi na našem području, samim time i više je nažalost nesreća, pa su potražnja za krvi je pojačana. I ovo su dakle upravo takvi dani. Da bi ih se premostilo lakše, zavodi i klinike jedni drugima prosljeđuju potrebne zalihe krvi, ali kad se smanji ukupna raspoloživost, svi dolaze na granice funkcioniranja. Zato se u svim dijelovima Hrvatske Crveni križ angažira na animiranju stanovništva da gdje god tko bio pronađe put do punkta za darivanje. Tako da bismo apelirali na sve naše građane koji redovno daju krv i one koji do sada nisu, da se odazovu akcijama darivanja krvi, bilo da su to naše akcije ili odlaskom na transfuziju. Time bi evo samo napomenula da do kraja kolovoza imamo još dvije akcije dobrovoljnog darivanja krvi u planu. Prva je 24.8. u trgovačkom centru Porta Nova od 17 do 20 sati, a druga je 29.8. u Antunovcu u Hrvatskom domu od 18 do 20 sati. Iako trenutno stanje dakle govori o potrebi za novim zalihama krvi, prosječno se na godišnjim razinama uvijek postignu izvrsni rezultati na ovom području, jer darivatelji reagiraju pojačanim odazivom kad god čuju za potrebu. Mi s ponosom možemo reći da smo mi u samom vrhu Osječko-baranjske županije, u samom vrhu Republike Hrvatske po broju doza darovane krvi godišnje. Tako smo evo prošle godine ostvarili broj koji je veći od 13.000. Pa evo samim time još jednom bi apelirala na sve građane da tako i nastave, a i da nam se novi članovi pridruže naše obitelji. Kad je riječ o krvnim grupama, s nekima ima više problema i češće se čuje za njihovu nestašicu, dok je s nekim krvnim grupama lakše. Razlozi su u stvari čisto biološki. Tako je, znači neke krvne grupe mogu davati svima i mogu primati od više krvnih grupa, dok neke krvne grupe mogu primati samo svoju krvnu grupu. Primjerice, 0 plus i 0 minus su uvijek na najnižim razinama, budući da primjerice 0 minus može primiti samo 0 minus. Svakako treba dodati da darivanje krvi nije samo častan čin, nego je ujedno i screening vlastitog stanja, jer se krv darivatelja kontrolira na razne parametre. Ako ima odstupanja, darivatelj se upućuje na daljnje kontrole.